Član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda bošnjačkog naroda Denis Bećirović boravi u radnom posjetu Hrvatskoj. Sastao se s predsjednikom Zoranom Milanovićem, a planiran je susret i sa premijerom Andrejom Plenkovićem. Bećirović dolazi u Zagreb nakon posjeta Željke Cvijanović, no Milanović je danas ponovno odbacio mogućnost dolaska Željka Komšića ili zajedničkog sastanka sa svim članovima predsjedništva, jer Komšića ne priznaje kao legitimnog predstavnika hrvatskog naroda. Zadovoljstvo što nakon jedne malo duže stanke imamo opet razgovore na najvišoj razini o ozbiljnim pitanjima. Ne preozbiljnim, a opet ozbiljnim, ne preozbiljnim zato što naprosto situacija nije izvanredna, ni blizu tome. A ozbiljnim zato što o njihovom rješavanju ovisi hoće li odnosi u budućnosti, a budućnost počinje jutros, biti onakvi kakvi mogu biti. Također razgovarali smo i o sigurnosnoj situaciji i u Bosni i Hercegovini i u regiji. Ja ne krijem činjenicu da mi u Bosni i Hercegovini, nažalost, imamo jednog političara koji se transformisao iz političke u sigurnosnu prijetnju. Riječ je o predsjedniku BH entiteta Miloradu Dodiku. Idemo i do naše Mirne Brekalo, ona se nalazi u Zagrebu. Mirna, koje su još poruke sastanka i može li ovaj susret biti korak ka poboljšanju odnosa Hrvatske i Bosne i Hercegovine? Pa s takvim željama je upravo došao Bećirović u Zagreb. Poručuje kako je došlo vrijeme da se relaksiraju odnosi i da se grade mostovi. Isto tako bio je vrlo dobro dočekan od strane predsjednika Hrvatske Zorana Milanovića, koji je rekao da ga poznaje još od ranije iz nekih drugih političkih krugova i kako ga pamti kroz jednu ugodnu suradnju. Bećirović je zapravo naglasio trgovinsku razmjenu između Hrvatske i Bosne i Hercegovine, koja doseže gotovo 3 milijarde eura. Rekao je kako iz razgovora sa bosansko-hercegovičkim gospodarstvenicima saznao da ona može biti još i veća i kako je to jedan od segmenata u kojima planira jačati suradnju, naravno uz potporu europskim dubljim integracijama Bosne i Hercegovine, a potporu koju bi naravno davala i Hrvatska. Međutim, ono što je naglasio, što smo čuli u izjavi, da on Dodika smatra sigurnosnim prijetnjom. Tu je pak Milanović, koji je za njega govorio da je sugovornik, ponovio da je Dodik za njega sugovornik, jer nema de facto ko drugi bit kao predstavnik naroda Srba. Međutim, da on Dodika iz hrvatske perspektive za sad ne smatra sigurnosnim prijetnjom, jer poručuje da on smatra da je za to prvenstveno potreban novac, aludirajući time na naoružavanje, i da za sad on gleda na Dodikovu politiku više kao kroz nekakvu prizmu određene političke predstave, ali da je spreman sa Bećirovićem na tu temu o sigurnosnoj situaciji u Bosni i Hercegovini razgovarati. Poručili se isto tako kako su razgovarali o otvorenim pitanjima između dvije zemlje. To su pitanje od razgraničenja do odlaganja otpada u Trgovskoj gori, izgradnja aerodroma, plinovoda. Rekli su kako su se dotakli tih nekih pitanja i kako je Milanović zapravo rekao kako Hrvatska je jedina zemlja s kojom ima uređenu granicu, jest ona sa Mađarskom, da sa svim ostalim zemljama s kojima dijeli kopnenu granicu de facto nema do kraja uređeno pitanje granice, ali da sa Bosnom i Hercegovinom on smatra da se tu radi o nekakvim ipak sitnim stvarima. Kada je riječ o Milanoviću, on je ponovno ponovio svoj stav, što smo čuli u uvodu, da za njega zajednička sjednica svih članova predsjedništva BiH i njega kao predsjednika Hrvatske, da taj format se neće dogoditi, jer on Željka Komšića ne smatra legitimno izabranim predstavnikom Hrvata u Bosni i Hercegovini. Bećiroviću slada u 15 sati slijedi susret sa premijerom Hrvatske Andrejem Plenkovićem. Mirna, hvala ti lijepa. Za sada toliko iz Zagreba.